Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u Otvoreni studio. Već 90 godina građanima Osijeka dostupna je specifična skrb koju pružaju specijalisti ortopedije. Prigodom ove velike obljetnice osnutka ortopedije u gradu na Dravi, Zavod za ortopediju KBC Osijek organizirao je simpozij. Više o ovome u današnjoj emisiji doznaćemo od članova organizacijskog odbora simpozija doktora Vjekoslava Wertheimera i doktora Borisa Žulja. Dobar vam dan. Dobar dan. Dobar dan. Evo, možda da krenemo onako kronološkim redom, rekao sam u uvodu emisije, 90 godina je prošlo od toga. Kako je zapravo sve to započelo u Osijeku te davne 1933. Pa u Osijeku je to započelo iz potrebe za zbrinjavanjem specifične patologije koja je bila tada prepoznata kao predmet liječenja ortopedije. Da bi nešto rekao o tom početku, moramo prvo reći da je ortopedija kao takva dugo vremena bila u stvari jedan eksperimentalna znanost koja se bavila prije svega korekcijom dječjih deformiteta. I tek početkom 20. stoljeća ona uvođenjem određenih kirurških postupaka postaje ono što je danas, to je dominantno kirurška struka. U svjetlu toga je i ortopedija u Osijeku 33. primarno se bavila sa ispravljanjem dječjih deformiteta, pri tome govorimo o deformitetima ekstremiteta i deformitetima trupa. Mi smo među prvima u ovom jugoistočnoj Europi osnovali tu ortopediju. Prije nas je u Republici Hrvatskoj osnovana današnja klinika za ortopediju KBC Zagreb, popularna Šalata. I od tada mi pratimo trendove i razvijamo se kako se razvijela struka kako u nas, tako i u svijetu. Imali možda neki onako povijesnih podataka o tome kako je zapravo došlo ga došlo? Je li to bio nekakav, ajmo tako reći, znanstveni istraživački izazov za tadašnje liječnike u Osijeku? Pa znači, riječ ortopedija se veže uz Tomasa Andrija, koji je i tvorac našeg simbola ortopedije. To je jedno iskrivljeno drvce koje je povezano sa povezima za jedan vertikalni štap kojem se korigira. To svi smo već vidjeli puno puta da se ispravljaju drvca, što samo po sebi govori u kojem smjeru je tada ortopedija i išla. Tek nakon toga, kažem, do 1890. ona u stvari bila više na nekakvoj eksperimentalnoj, primjenjivoj znanosti koja se bavila, kao što sam rekao, liječenjem deformiteta. Uvođenjem tenotomije, odnosno presjecanje tetiva kod djece, prije svega se misli kod spastičara, znači oni koji imaju napetu muskulaturu, zbog deformiteta, recimo, tipično je, recimo, kad stopalo stoji u narodu poznato kao čopavo, se presječe tetiva, može se izvršiti određena korekcija. Znači, to je jedan bio od prvih kirurških postupaka uopće koji je veden u ortopediju. Nakon toga, postupno, uz dosta burne rasprave koje su bile početkom 20. stoljeća, treba li ortopedije kirurški dio ili ne, ortopedija je prerasla u dominantnu kirušku struku. Na koji način djelovala ortopedija u tim svojim početcima u gradu Osijeku od 33. pa nam? Pa moram priznati da to... Malo podataka o tome mi možemo naći. Mi znamo da je ona oformljena, da je bila nasmještena dugo vremena dok preseljenje u KBC u području Batorevog dvorca, znači tamo u Radićevoj ulici, ona stara ortopedija, kako smo mi sve zvali. A moram priznati da što se tiče samih prije ratnih godina ne bi znao. Da, počelo, barem ovo što sam malo proučavao, znači počelo se tu dosta u početku sa konzervativnim liječenjem, sa takozvanim gipsanjem, to je sadranjem različitih deformiteta i ispravljanjem deformiteta tim načinom. Uvođenjem anestezioloških postupaka, znači da pacijent ne osjeća bolove prilikom izvođenja zahvata, se automatski i širila operacijska sama tehnika u ortopediji. Tako da su 50. i 60. godina ovog stoljeća u Osijeku uspješno rađena operacija tuberkuloze, kralježnice, tuberkuloze, kuka, pošto u to vrijeme bilo značajno puno tih bolesti. Korekcije, negdje čini mi se 60. ili 70. godina ugrađena prva totalna endoproteza kuka, koja i uistinu postoji u svijetu jako dugo, ali se i u Hrvatskoj počela primjenjivati tek tamo negdje sredinom 20. stoljeća. Tako da smo dosta pratili taj razvoj, to jest naši prethodnici su dosta pratili taj razvoj sam ortopedije kao kiruške struke. Pa je razvoj ortopedije u stvari krenuo od 70. godina na ovamo, posebno intenzivno od 90. ovamo. Jednim je to zasluga i samih liječnika koji su bili zainteresirani za pronalaženje različitih načina liječenja problema koji su do tada bili nerješivi,
A s druge strane moramo i razvoj ortopedije zahvaliti industriji koja je gurala određene i razvijala određene proizvode. Dan danas to čini, naravno uz određeno, to je sinergija. Jel? Znači, oni gledaju gdje mogu steći određeni profit, a mi gledamo kako možemo najbolje skrbiti o našim pacijentima. I tako je to i dan danas. Evo, baš sam htio pitati kako zapravo danas djeluje ortopedija u gradu Osijeku? Ortopedija danas djeluje kao zavod za ortopediju u sklopu klinike za ortopediju i traumatologiju, prve takve klinike u Republici Hrvatskoj. Zavod za ortopediju navodno bavi se ozljedama i bolestima lokomotornog sustava. Na njemu djeluje 10 specijalista, trenutačno jedan specijalizant. Pokrivamo generalno sve vrste ortopedskih zahvata koje postoje u svijetu uz izuzetak operativnog liječenja dječje skolioze i artroskopske rekonstrukcije stražnje ukrižene sveze. Postoji objektivni razlog, zato to je izrazito mal broj procedura, pa ne isplati, ne možete se sami izvještiti u nekakvom poslu ako ga ne radite dovoljno često. Stoga to je 1-2 pacijenta godišnje, pa postavlja se pitanje, uopće u Hrvatskoj je sasvim dosta jedan centar koji se takvim stvarima bavi, pa tako onda i mi pacijente s takvom problematikom šaljemo dalje. Jer to je uvijek ste u krivulji učenja. Ja? Znači nikad ne dođete dovoljno, kaže, e sad ja to znam dobro raditi. Inače, generalno u ortopediji se smatra da ovisno o kojoj proceduri, ali prosječno da je minimalno 50 postupaka godišnje da se možete smatrati takozvanim high volume surgeon. Znači, to je nekakav zlatni standard. Jel? Tako da ako radite nešto 1-2 puta godišnje, onda nikad ne dođete do razine znanja koje bi trebalo biti za određeni postupak da bi se obavio na adekvatan način. Možemo reći, kako ste i ranije sami rekli, kako su kroz godine od 1933. pa do danas, evo, tadašnji liječnici držali korak sa modernim spoznajama upravo u ovoj grani da to čine i danas. Pa da, u tom smislu znači imamo apsolutno sve postupke, kako operativne, tako i konzervativne, kako se provode u najmodernijim klinikama na svijetu. Znači držimo nekakav tijek normalnog razvoja kako ide iz svakog odjela klinike. Možemo se pohvaliti s time da imamo najmodernije mendoproteze, da surađujemo sa najboljim industrijskim kućama koje proizvode implantate, općenito za ortopediju. Jedna smo od rijetkih kuća koja je zadržala dječju ortopediju, pa tako da imamo tu jako velik priljev pacijenata, praktički sve istočno od Zagreba dolazi kod nas. I što se tiče ortopedije, znači mi imamo i spinalni dio, odnosno operacijsko liječenje degenerativnih bolesti kralježnice, što u ortopediji u Republici Hrvatskoj nemaju. Što se tiče toga, ja bih htio isto da ovo nije usmjereno samo na promociju nekog naše obljetnice, nego na neku edukaciju gledatelja koji će to pratiti. Znači, mi radimo postupke koje su osmišljeni i ugrađujemo implantate koje su napravljeni, sačinjeni, dizajnirani u nekim drugim krajevima svijeta, prije svega Sjedinjenim Američkim Državama, Njemačkoj, Italiji. Znači, postupci koje mi radimo ne razlikuju se ni po čemu od onoga što se može dobiti u bilo koje zemlje razvijenog, ajmo to tako reći, zapada. Tako da se svi mogu punim povjerenjem obratiti da će dobiti najbolje ono što mi trenutno možemo ponuditi, a to je upravo to što sam sad nabrajao. Da, klinika još, evo ja bih sam dodao, znači djeluje u sklopu katedre za kirurgiju, ortopediju, urologiju i fizikalnu medicinu Medicinskog fakulteta u Osijeku. Na zavodu našem ima dosta velik broj. Imamo i profesora, imamo i dva docenta, imamo nas par doktora znanosti. Znači, kontinuirano se ide i ulaže u taj znanstveni segment koji mora jednostavno pratiti ovaj dio koliko god to nekada bilo teško. Ono što bi još napomenuo da smo isto bili relativno pioniri u Hrvatskoj u ortobiologiji u smislu dostupnosti građanima novih nekakih najmodernijih metoda liječenja, trenutačno pa tako da još uvijek nudimo metodu liječenja matičnim stanicama za nekakva stanja koja inače sam prisutno u privatnim poliklinikama. Uz određenu korekciju indikacije koje smo stekli iskustvom, jel? Znate, opet se vraćamo na onaj dio da industrija neke stvari također gura. Mi smo ti liječnici koji moramo voditi računa o tome da to
na pravilan način akceptiramo i primjenjujemo, tako da terapija matičnim stanicama i ovim terapijama koje također imamo, te takozvani PRP, odnosno trombociti otopljeni odnosno sadržani u pacijentovoj plazmi, da se one se sad u malo užim indikacijama i na malo korektniji način nam reći primjenjuju na temelju iskustava, gdje su se za neke stvari možda previše reklamiralo, a u stvari nije polučila rezultat kakav je bio očekivan. Evo, čuli smo o nekakvim tim modernim metodama koje se mogu pronaći kod vas, ali koji su to najčešće bolesti i oboljenja s kojima se nosite zapravo na zavodu? Pa evo, ja, pošto sam ja još subspecijalist dječje ortopedije, pa evo ja ću reći, znači, kompletna patologija razvoja djeteta, različiti deformiteti ekstremiteta, različite ozljede u dječjoj dobi. Ne radim samo ja, rade svi kolege na zavodu. Artroskopske rekonstrukcije, prednje ukrižene sveze, medijalnog patelofemoralnog ligamenta, obrada i šivanje meniska. Znači, komplet što se tiče dječje ortopedije, držimo apsolutno sve i svi pacijenti budu adekvatno zbrinuti. Znači, nastaviti ovamo, znači ovaj dio artroskopski što je već spomenut, znači mi radimo artroskopije ne samo koljenskog zgloba, koji je prvi zglob koji se to i kreće, najkomfortniji zglob za to raditi. Radimo konkretno, ja radim artroskopije ramena, rade se artroskopije nožnog zgloba, znači rade se svi znači implantati, znači umjetni zglobovi ramena, kuka, koljena, rade se rekonstrukcije ligamenata, rade se operacijski zahvati na tumorima mekih česti, zatim rade se i rekonstruktivni zahvati u smislu odstranjenja inficiranih ili razlabavljenih implantata koje mi pokrivamo većim dijelom i regiju, znači kao centar. Znači jedan širok spektar operacijskih postupaka i zahvata koji mislim da radimo na primjeren način i mislim da pacijenti koji dolaze s nama, dolaze s punim povjerenjem, odlaze zadovoljni. Da tu kad sam, to sam namjerno sad rekao iz razloga da ne postoji 100% uspješnost, nije čemu. I ako mi uzmemo da imamo tisuće operiranih pacijenata u tom razdoblju, sigurno će postojati jedan broj ljudi koji nisu dovoljno zadovoljni sa nečim što se dogodilo. To je jednostavno takva statistika. Vi ne možete od tisuću nečega imati 1100% učinaka. Tako da mi sigurno radimo sa punim znanjem, sa punim angažmanom, sa najboljim onim što imamo. Tako da i pacijente molim da imaju nekad razumijevanja, da nekad može nešto i neći onim željenim putem, ali svi moramo toga biti svjesni. Mislim da možemo sada preći na sam simpozij. Zašto ste odlučili ovu veliku okruglu 90. obljetnicu obilježiti upravo održavanjem jednog simpozija? Pa znači ovako, ja sam tu malo duže od kolege, pa ću reći, znači, posljednji put je obilježena 80. godišnjica. 70. godišnjica. I onda je iz razno raznih razloga došlo do preskakanja od jedne. Mislim da je uobičajeno da se obilježavaju o jubilarne desete. Prema tome, kad smo došli, malo mi stasali u to vrijeme kad se trebala događati 80. godišnjica, ja nisam bio u poziciji da malo to stimuliram. Sad kad sam došao u poziciju da malo to mogu stimulirati, onda smo, pazite, za 10 godina je 100. Znači, trebamo imati nekakav kontinuitet i u tim obljetnicama. Mislim da je to nešto što je za pohvalice, što malo ortopedije u Europi ima toliku tradiciju i mislim da je to jedan primjeren događaj. Tim više što smo mi smo iza toga i predvidjeli i jedan sljedeći dan, jedan stručni dio koji ide u organizaciji Hrvatskog ortopedskog društva, a riječ je o jednom simpoziju koji je vezan za jedan ciklus simpozija koji se održavaju u sklopu edukacije koja je usmjerena prije svega na specijalizante i mlade specijaliste. Zove se Ortopedija a la carte, gdje svaki put, svake godine odaberemo jedan zglob ili jedan sustav, kao što je kralježnica i tako. I onda se posveti kompletan set predavanja vezano za to. To su predavanja koja nisu bazična, to su predavanja kojima pokušavamo izvući ono moderno, prezentirati i podsjetiti možda na neke stvari koje nisu češće. Tako jedno
predavanje koje se zove Cook a la carte, će se održati u subotu sada 11. organizacije Hrvatskog ortopedskog društva, koje je prepoznalo i taj detalj da da još jednu težinu toj od naše obljetnici 90-godišnjoj, da se to dogodi baš u našem gradu. Što se tiče samog simpozija od 90 godina za ortopediju u Osijeku, zašto baš simpozij? Pa kažem simpozij, zamišljam više da obilježimo jednom svečanom događaju tih 90 godina djelovanja, koje meni je pogotovo drago kao trećoj generaciji ortopeda u gradu Osijeku. Ja sam imao sreću da su mi i otac i deda bili isto ortopedi, pa to je isto onako, nekako sam možda malo i preemotivno vezan za to sve. Ali evo, svi kolege su sudjelovali u tome. Doktor Žulj i ja smo se tu dali malo više truda i još dodatnog da to sve uspijemo ukomponirati. Zamišljam je to malo kao jedan presjek kroz ovih 90 godina našeg djelovanja kao jedan dio, a drugi dio će svakako biti šta nam donosi budućnost. Šta će biti novo u ortopediji? Pa taj dio drugi, kolega će je najavio ovaj povijesni dio, to će održati kolega Leko. A ovaj drugi dio ja ću držati, to je jedan onaj pogled u budućnost gdje su neke tehnologije koje su već sad prisutne tu, a tu se govori i o biološkom liječenju koje smo već sad malo što spomenuli, zatim tu je jedna pritisak vezano za određenu razinu robotike u toj cijeloj priči, znači virtualne stvarnosti i toga, znači tehnologija koje u to ulaze, pa će biti malo jedan pregled što je to što sad trenutno postoji i što očekujemo od budućnosti. S tim da ono kako ja vidim našu budućnost je možda djelomično vraćanje nazad u konzervativu, jer mislim da je tehnologija danas došla do nekakve razine koju je teško sad napraviti onaj još jedan dodatni korak, da ćemo se mi upravo iz tog ovog biološkog dijela više fokusirati možda na sprječavanje uopće da dođe do faze kada treba zamijeniti nekakav zglob ili rekonstruirati nekakav ligament. Koga će sve simpoziju okupiti zapravo? Znam da ste na to ukrnuli, ali evo, ko će vam se zapravo doći? Znači, na simpoziju zamišljam bit će pozvan dekan medicinskog fakulteta, pozvani su predstavnici grada, županije, predstavnici Hrvatske liječničke komore, Hrvatskog liječničkog zbora koji bi se trebali doći. Pozvani su svi gosti iz regije koji jesu. Imat ćemo i kolegu jednog iz Slovenije koji će u sklopu sljedećeg dana držati predavanje na tom skupu Hip a la carte. Kolege iz cijele Hrvatske, svi su dobili pozive, dio će klinike, doći. Klinike, zavodi kod nas u KBC-u, djelatnici bivši i sadašnji. Tako da je to, evo, to je znači više jedan, kažem, jedan svečarski simpozij, ne edukacijski, nego eto povodom te 90. obljetnice da i mi pokažemo da tu postojimo. Hoće li biti možda nekakvih popratnih sadržaja uz sve to? Pa ne znam. U kom smislu mislite popratni? Znači, bit će organizirana, znači, svako određeni uvodni pozdravni govor od kolega koji su pozvani, znači iz Hrvatske komore i liječničkog zbora. Bit će održana ta dva predavanja o povijesti ortopedije. Ovo moje predavanje koje se zove Quo Vadis ortopedija, rekao sam o čemu riječ, bit će prigodan domjenak, bit će tamburaši i to je druženje. Jel? Znači, prvi dan, petak je druženje, a subota je cijeli dan radni. Evo, znam da ste također već pričali malo o tome. Evo, gdje vi vidite budućnost zapravo ortopedije? Vi ste općenito govorili, ali evo, konkretno u Osijeku gdje vidite budućnost? Evo, znamo da je u posljednje bilo nekih preslagivanja prostornih što se tiče KBC-a Osijek otvorenjem novog hitnog prijema. Evo, gdje se sada nalazite? Vidite li ovdje neke promjene? Pa što se tiče budućnosti, naša budućnost je trenutno jasna sve do otvaranja novog KBC-a, ako se taj KBC ikad bude otvorio. Da se mi razumijemo, to je jedna priča na jako dugom štapu, ali to je jako jedna potrebna stvar o ovom kraju. Na koji način i kako će se to realizirati, ja to ne znam. Hoću li ja doživjeti taj dio da tu u tome radim, i to ne znam, ali doista postoji potreba za tim. Tek u izgradnjom jednog kvalitetnog objekta uz sudjelovanje ljudi koji u njemu rade, znači prilikom dizajniranja, jer mi najbolje znamo potrebe, bi se može prostorni taj dio riješiti, uključujući pripadajuću opremu. Mi sad zato smo tu gdje jesmo. Mi smo na drugom katu klinike, odnosno zgrade u kojoj se nalazi i kirurgija. Imamo svoje dvije samostalne sale, ko što je jako važno u ortopediji.
odnosno generalno koštano zglobne kirurgije, iznimno važno da se ne miješaju sali sa kiruški trakt sa ostalima, zato što zbog velike zahtjevnosti za čistoćom rada, jer je kost iznimno osjetljiva i teško se liječi infekcije koštano zglobnog sustava. Mi smo trenutno, to nisu naravno ideali optimalni uvijek, uvijek može bolje, ali mi smo trenutno zadovoljni s onim što imamo i s onim što možemo tim prostorima nuditi. Evo, došli smo do kraja emisije. Preostaje mi samo poželjeti vam sreću. Nadam se da će sve proći u najboljem redu, da će simpozij dobiti zasluženu pozornost. Hvala vam još jednom na gostovanju. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve u današnjoj emisiji. Hvala vama na pozornosti i doviđenja.